U prvoj utakmici četvrtog kola Max TV prve lige neporaženi Slaven Belupo dočekuje Split, koji u Koprivnicu dolazi kao posljednja momčad prvenstva. Slaven gotovo da ljepše otvaranje sezone nije mogao ni zamisliti. Uvodne dvije pobjede pa onda remi kod Dinama prošlom kolu. Doveli su farmaceute na visoko drugo mjesto i momča Željka Kopića u sjajnom raspoloženju dočekuje ogled sa Splitom. S druge strane, Split je nastavio sa lošim rezultatima s kraja prošle sezone, pa tako već 11 utakmica u nizu nisu postigli pogodak, a njihova zadnja pobjeda bila je baš u Koprivnici u ožujku ove godine. U odnosu na prošlo kolo je susret s Dinamom u Slavenu dvije promjene. U zadnjoj liniji umjesto Katića kreće Vedran Purić, te u sredini ozlijeđenog danca Sorena Kristensena je zamijenio David Arap. Lanjski prvi strijelac Dražen Bagarić je otišao u Izrael, a danas debitira Josip Jurendić, bivši igrač Zagreba i Češke Dukle iz Praga. U prvih 15 minuta igralo se uglavnom na polovici Splita. U 13. je prva dobra prilika, pokušaj Gordana Barića zaustavlja Tomislav Duka. U 17. odgovara Split preko Ivana Pešića, ali Antun Marković pokazuje zašto je ove sezone prvi Slavenov vratar. Split se oslobodio pritiska i opet prijeti 18. minuti. Ivan Jukić pokušava iz daljine. Nakon toga zatišje do 32. minute, kada je svoj udarac okušao Slavenov ljevi bočni Dino Štiglec. Duka opet siguran. Split je do pogotka mogao u zadnjim trenucima prvog dijela, ali Pešić ne pogađa okvir gola. Na poluvremenu Slaven Belupo Split 0-0. U nastavku puno oprezni nogomet. Tek u 64. minuti pokušava David Arap nakon proigravanja Savića. Četiri minute kasnije bilježimo i pokušaj Marija Gregurine. U 82. Slaven traži 11-terac nakon pada i upija u dvoboju sa Vitusom. Sudac Fran Jović samo odmahuje rukom. U 87. minuti prvi pokušaj Splita u nastavku. Ivan Jukić, ali nema tu opasnosti za domaća vrata. Još je u sudačkoj nadoknadi iz kontra napada pokušao Pešić, no Božo Musa je cijeli susret odigrao na visokoj razini. Konačan rezultat, Slaven Belupo Split 0-0. Imao sam jasnu sliku na koji način će Split igrati, da će biti izuzetno tvrdi, čvrsti, disciplinirani i u svakom trenutku da ti se može pojaviti problem kontranapada. Tako da jednostavno nismo imali dovoljno kreacije, prvenstveno u veznom redu, nismo bili brzi na lopti, jednostavno Split je to onako dosta sigurno sve amortizirao i bio opasan iz kontranapada, tako da je onako jedna klasična utakmica koju sam očekivao i gdje nam je falila kvalitetnija igra prema naprijed. 0-0 nekako nisam previše sretan, nisam razočaran, nisam ni previše sretan, ponovo nismo zabili. Imali smo u prvom poluvremenu 3-4 sjajne situacije, pokušavali smo zabiti taj gol, stalno to pokušajemo, ali jednostavno nas ne ide i normalno da onda kada ne zabiješ gol, u stvari da si sretan što nisi izgubio utakmice, jer nismo bar primili gol za razliku od prošle utakmice kada smo u 90. minuti primili protiv Hajduka. Tako da opet, znači, nastavljamo dalje, nastavljamo raditi na ovim stvarima koje nas jednostavno ne idu. Danas smo u drugom poluvremenu imali problemi sa rotacijom, imali smo dva igrača sa želučanim tegobama, Vidović nažalost pukla Jagodić na kost u prvom poluvremenu.
i jednostavno smo upali u neke probleme iz kojih na kraju možemo zadovoljni i sretni biti, u stvari što nije bilo gore s obzirom na sve to što nam se dešavalo.